Evo, pozdrav svima! Tu je dedin prijatelj Bruno, te Gruno i dođi u kadar. Deda će sada govoriti o važnosti vježbanja. Trebate vježbati u prirodi jer ja kažem, ako nećete naći, ko hoće taj će naći izgovor, ako neće taj će naći teretanu. Evo vidite kako moj prijatelj, znači vježbajte u prirodi kada ste na putu. Nemojte odustati od treninga, nađite ovak neki park gdje možete vježbati na spravama. Evo, Bruno ne prestaje nikad vježbati, jel tako Bruno? Tako je. Bruno vježba i kad spava i kad diše i tako trudi se. Reci još neku poruku, evo. Znači vježbajte na putu, po putu. Usput i samo za kraj uvijek kažemo, reci skupa evo. Živi zdravo, aj zdravo, ako može deda, možeš i ti.